Dobar večer. Pozdravljam vas prije svega u ime gradonačelnika grada Zagreba, Tomislava Tomaševića i naravno u svoje ime. Ja sam jedna od vas i kao jedna od vas mogu isto tako i osjetiti kako se osjećate kada imate taj entuzijazam koji vas vodi. Teško ga je ponekad objasniti. Zašto nešto radimo, zašto se primamo nekog posla, nekog projekta i krenemo u njega. I vidimo da nas počinju slijediti ljudi. Ponekad treba vremena, ponekad su stolice ispred nas prazne, ponekad nemamo podršku koju tražimo, ali koju očekujemo, ali ne posustajemo. Hrabri smo, poduzetnici su hrabri. Bez te hrabrosti u uvjetima u kojima danas treba djelovati, vas ne bi danas bilo u ovoj dvorani. Čestitam svima vama koji ste danas dobili nagrade ili ćete ih primiti, pogotovo ženama poduzetnicama koje ste isto tako dodatno još pod opterećenjem vaših obitelji i svega onoga što mi žene nosimo sa sobom kada se prepustimo u posao, kada nas nema doma niti subotama niti nedjeljama, kada u ponedjeljak prije podne pokušavamo riješiti sve ono što nas je dočekalo nakon službenog puta. Taj entuzijazam koji nosimo sa sobom kada trebamo pokretati nove stvari i kada konačno ugledamo taj uspjeh. Nije taj uspjeh u smislu financijskog uspjeha, nego uspjeh u smislu da vidimo realizaciju naših ideja. Ta realizacija ideja nas nosi dalje da pokrećemo nove projekte i tada postajemo poduzetnik. Moj suprug je financijski uspješan poduzetnik, ja nisam. Ja sam više vezana za javni sektor, za neprofitni sektor. Ja dajem svoj doprinos društvu kroz moj angažman, kroz Hrvatsko društvo evaluatora. To je nešto što smo novo osnovali prošle godine, jedna nova iskra na horizontu kvalitetnih javnih politika i pokušavamo dati jedan vrijednosni, kvalitativni okvir svemu onome što današnja politika radi, ponekad i u našim očima sa određenim gađanjem, jer davati nekome novce za usluge koje izdvajamo teškim radom, a te usluge nisu dovoljno kvalitetne, nisu dostojne našeg truda i rada. I u tom smislu menadžment u javnom sektoru je gladan ljudi koji imaju entuzijazam, koji nisu nužno orijentirani samo profitom, koji žele isto tako doprinijeti dobrobiti. To su teme koje će nas možda pratiti u budućnosti, pogotovo kada trebamo izgraditi jedno društvo koje je istovremeno i dostojno svih nas i da imamo državu koja onda služi svima nama, našim obiteljima, djece i da imamo kvalitetan život u onim sredinama gdje se naša poduzeća nalaze, gdje radimo, gdje živimo i gdje želimo i volimo živjeti. Zagreb koji danas gradimo je na putu prema toj boljoj budućnosti. Bio je desetljećima zanemaren. Nisu marili za dobrobit i kvalitetu života prijašnji nositelji vlasti i upravljači ovog grada. Ono što želimo postići je da imamo kvalitetno školovanje, da imamo dobre vrtiće, da imamo dobro okruženje za razvoj znanosti i za razvoj poduzetništva koje onda u okviru cjelokupnog okruženja u kojem živimo može stasati i napredovati. Ovo su moje riječi, riječi nemaju veze niti sa javnim dužnostima kojima se bavim, nego govorim vam od srca i još jednom čestitam svima koji danas dobivaju nagrade i sretna sam što mogu danas biti sa vama. Hvala. Hvala vam puno, gospođo.